Originalno je sa, opet Am I the asshole? Ja sad ne znam jel to ovdje kod nas isto toliko, nisam primijetila, nisam čula ništa slično, da se ne smije obući bijelo za vrijeme vjenčanja. Ono da se ne outshina mladenku. Ne znam jel to kod nas, a znam da je to u Nemam pojma, Americi a big iskreno. no-no. Big no-no. Znači većinu tih priča ti zna se desit, znači ako si obukla bijelo, provociraš mladu, želiš biti kao mlada, želiš uglavnom napraviti sranje. To je žešća Kužim. provokacija, razumiješ? Jer ne možeš nositi bijelo, pokušavaš outshinat, razumiješ? Mhm. Mlada treba biti mlada i treba biti u centru pažnje jer je to njen dan. Jesam li asshole jer sam obukla bijelu haljinu na vjenčanje svoje prijateljice? Na prvu jesi, definitivno. Zna se, to se ne radi. Kažem, ne mogu vjerovati da koristim Reddit za još jednu situaciju sa vjenčanjem. Ja, 20 godina žensko, upoznala sam svoju prijateljicu Charlotte, 21, kada sam se preselila u sobu studentskog doma u kolovozu 2020. Dobro smo se slagale, dijelile ideje kako ćemo podijeliti svoj prostor i držati sve čistim, organizirani i imale smo puno zajedničkih interesa. U tih prvih mjesec dana suživota i druženja počela sam je smatrati dobrom prijateljicom. Također sam upoznala i njezinog sadašnjeg muža Josha, 22. Činili su se kao sladak i zaljubljen par. Bila sam jako sretna kada su se zaročili na Božić 2020. nakon 3,5 godine veze. Charlotte je provela zadnjih 18 mjeseci planirajući ovo vjenčanje do zadnjeg detalja. Ne želim reći da je obsesivna, ali je bilo naporno. Pokušala sam joj pomoći najbolje što sam mogla time što sam dogovarala sastanke, držala stres pod kontrolom i tako dalje. Dala sam joj i $250 da joj pomognem oko vjenčanja, što nije uključeno u vjenčani poklon. Njezina obitelj je mogla platiti samo dio. Mjesec dana prije vjenčanja još uvijek sam se pokušavala odlučiti što ću obući. Htjela sam nešto lijepo jer je Charlotte rekla da će imati fotografa, videografa i slikara. Znala sam da Charlotte ima viziju za svoje vjenčanje i htjela sam da ima čim veću kontrolu oko detalja za njen poseban dan, pa sam ju pitala koju od izdvojenih 3 haljina da obučem. Pitala me mogu li izvući sve svoje haljine, što i jesam. Na kraju je suzila izbor na jednu koju sam ja izabrala i jednu koja je bila na nehrpi jer je bila bijela. Ipak je u pitanju vjenčanje. Rekla je da su obje haljine divne, ali da joj je draža bijela. Pitala sam ju da li je sigurna i rekla je da je, čak bi je posudila par rozo-bijelih cipela iz svog orbara kako bi pasale uz haljinu. Pomislila sam da je to to. Prošli tjedan sam se pojavila u haljini otprilike pola sata prije ceremonije. Bilo mi je upućeno par čudnih pogleda, ali nitko nije ništa rekao. Budimo realni, u tom sam trenutku trebala shvatiti da nešto ne štima. Kada je Charlotte izašla iz sobe za preslačenje na slikanje, izgledala je šokirano kad me vidjela i počela crvenjeti od bijesa. Povukla me sa strane i odmah počela šiziti zbog haljine koje sam imala na sebi. Ostala sam zatečena. Pitala sam je u čem je problem jer je ona ta koja je izabrala haljinu, pa mi je rekla da je to bio test prijateljstva i da sam prava prijateljica ne bih obukla bijelu haljinu niti njene cipele na njeno pjenčanje. Počela sam se smijeti jer sam iskreno mislila da se šali, a ona se izderala na mene da sam joj upropastila jebeno vjenčanje i neka odjebem. Izjavila sam joj da je luda i otišla, nisam se više htjela svađati jer nisam znala kako se nositi s tim što se upravo desilo. Usput sam zgrabila svoj vjenčani dar. Moj mobitel je krca sa tekstovnim i glasovnim porukama, notifikacijama sa društvenih mreža od nje, njenih prijatelja i njene obitelji o tome koliki sam asshole, ali iskreno ne vidim da sam u ičem pogriješila. Jesam li stvarno ja ta koja je asshole? Edit. Dosta mi je osoba reklo da sam asshole ili da su svi assholi, jer trebala bi znati da ni u kojem slučaju ne bih trebala nositi bijelo i samo bih trebala razjasniti da sam to spominjala više puta i pitala je da li je sigurna, a ona je inzistirala na tome da obučem bijelu haljinu. Rekla je da sam lijepa i kako želi da budem predivna za njeno vjenčanje jer je željela lijepe slike i snimke. Ne bih obukla tu haljinu da me nije uvjeravala u više navrata da je to njena želja. Edit 2. Netko je komentirao da ako mlada nosi bijelo, da sam trebala biti spremna na čudne poglede. Mlada nije čak ni nosila bijelo. To je bila još jedna netradicionalna stvar koju je napravila. Bila je u plavom. Iskreno, njena prijateljica zvuči kao totalna glupača.
Evo, iskreno. Je. Znači, pod broj 1, koliko god to bilo grozno, bignovno, ovo i ono, bez uvrede. Ja ću nešto napraviti, ja ću napraviti nešto po svom. I ako njih dvije, nakon toliko vremena, nakon svega kaj su prošle, i ova još posudi pare za vjenčanje i pomaže joj sa svim i svačim i daje joj apsolutno cijelu sebe u cijelu tu priču, Mhm. joj toliko puta ponovila da je to u redu, Da, otkud joj obraza poslije joj srat da je to bio test. eto. Još je posudila cipele. The audacity! Znači, zvuči mi strašno narcisoidna osoba. Zvuči Da, mi kao i da je na kraju obukla možda nešto drugo. Ko zna, možda bi svejedno rekla, aha, nisi obukla bijelu haljinu, nisi prošla test. a to ti govorim, halo, Ko će ga znat? bolesno, brate mili. Možda šta god napravila ne bi prošla test. Jebote test i Exactly. ne treba mi takav prijatelj koji će me na taj način, nakon svega, čekaj, što nije dovoljan test nakon svega što sam ti napravila? Što to nije bio Upravo to. test samo I po zašto bi sebi? uopće nekog išao testirat? Halo. S obzirom da je ovo The Best of Redditor Updates, znači imamo update koji je jako dobar. Ok. Ok, prošlo je ludih par dana od kada sam ovo postala. Morala sam pričekati da se vratim kući kako bih pročitala sve komentare, ali oni i dalje pristižu. Hvala svima koji ste ostavili svoje mišljenje o tome zašto mislite da jesam ili nisam mesko. Poslala sam Charlotte poruku dan nakon što sam napravila ovaj post, negdje oko 4 popodne i rekla joj da ima 48 sati da kaže svojim prijateljima i obitelji istinu kako bi prestali slati mi poruke mržnje ili ću im sama reći istinu. Rekla mi je da nemam dokaza i da mi nitko ne bi vjerovao. Trebala sam samo objaviti dokaze, ali sam htjela da sve završi diplomatski i sa čim manje drame. Zvala sam njenog muža 2 dana kasnije u podnevnim satima da ju proba urazumiti i tada je sve počelo biti čudno. Stavila sam ga na zvučnik i snimala sam razgovor kao dodatni dokaz da je znao za situaciju sa haljinom. U tom trenutku nisam bila sigurna. Ispada da je znao, ali kada sam ga pokušala zamoliti da uvjeri Charlotte da popusti, on je pokušao uvjeriti mene i rekao da trebam pustiti i samo priznati da sam bila u krivu kako bi svi mogli nastaviti dalje. Rekao je, Charlotte zna biti malo dramatična, znaš to, voli pažnju, no prostit će ti ako se ispričaš. Rekla sam mu da nisam napravila ništa loše, a on je rekao, znam, ali stisni zube i svejedno se ispričaj, to ja uvijek napravim. Izjasnila sam se da se neću ispričati i da im je ostalo samo par sati prije nego ću reći istinu umjesto njih i tada se ponudio da će spavati sa mnom kao ispriku. Rekla sam mu neka odjebe i poklopila slušalicu. Pričekala sam ostatak od tih 48 sati, pa otišla na Facebook i objavila screenshot razgovora plus par poruka kada sam provjerila sa njom za haljinu preko poruka zajedno sa zabilježenim datumom vremenom. Isto tako sam dodala snimku njenog muža kako mi se nabacuje. Ono, sve, put it all out there, samo piu, piu, piu. Nisu ništa drugo ni zaslužili. Strašno. To je bilo u petak na večer. Sada je ponedjeljak ujutro i morala sam blokirati Charlotte, njenog muža, neke njihove prijatelje i članove obitelji koji ih i dalje podržavaju i optužuju me da im pokušavam uništiti brak. Većina ljudi se javila kako bi se ispričali, ali sam iskreno samo zahvalna u ovom trenutku jer je sve gotovo. Nadam se da će se moj krug prijatelja i poznanika vratiti u normalu nakon ovoga i da će se to pretvoriti u još jedan smiješni događaj koji mogu prepričavati prijateljima u budućnosti. Edit. Samo još jedna bilješka jer je puno ljudi spominjali $250. Ne, nisam ih dobila nazad, ali nisam ni poslala njoj i njenom mužu zahtjev preko Venma, to ti je onaj KXPay. Ne? Htjela bih Aha. samo naglasiti onima koji radi strku oko toga. Nisam dala taj novac Charlotte jer me tražila. Donirala sam joj ga svojom voljom jer sam znala da mora otplatiti još jedan dio za vjenčanje i htjela sam ju poštediti makar jednog malog dijela stresa oko toga jer sam si to mogla priuštiti. Njezina obitelj nije pokrila 3/4 jer je bilo preskupo, već zato što misle da kada se udaješ, da trebaš preuzeti dio troška sama kao priznavanje obveze koje radiš ulazeći u brak. Bravo roditelju. Charlotte i Josh se nisu mučili oko toga da si priušte sve, nego sam samo htjela biti dobra prijateljica jer smo postale toliko bliske, a ona je bila uz mene kroz par teških situacija zadnjih par godina.
Volim izgubiti ju kao prijateljicu. Postala je sestra kakvu sam uvijek željela kada sam odrastala i osjećam se kao da sam izgubila člana obitelji. Pa oprosti, ali mislim To da je ti nije tek sad prijateljica. pokazala pravo lice i da nije imala to što ona brijeda imala, nego je vidjela njenu lažnu sliku cijelo vrijeme. Možda je ovo čak prestalo prenaporno da bude, jel, maska cijelo to vrijeme, možda je to namjerno sabotirala na taj način. Ili to ili žena psihopat, mislim, ne znam što drugo reći. Stvari, jer ako se ovaj nje toliko boji, da je actually ovo išao bare Komentari? Pa idemo na Yes. 4. Charlotte je grozna osoba. To je sve. Komentar na to. Srećom, kako se čini, našla je za sebe savršenog muža. Like a glove. Sljedeći Ja se komentar. usrećio. Nagle očito mu paše. Možda je mazohista, mislim, ne znaš. A pusti sni zubiće, tak to ja napravim. Bendover Junior, da. Stisni zube, ljube. Sljedeći komentar. Pretpostavit ću da kada se Bladoženja ponudio da će spavati sa OOP, da je to bio još jedan test prijateljstva. Bolje joj je da se makne daleko od Charlotte i njenog novog muža, izvora nepotrebne drame. Exactly.